U Slavonskom Brodu je održana druga evaluacijska konferencija projekta Step Up IT Education. Sufinansira ga Europska unija u sklopu natječaja dodjele bespovratnih sredstava, jačanje kapaciteta ustanova za obrazovanje odraslih iz operativnog programa Razvoj ljudskih potencijala. Ukupna vrijednost projekta je malo manje od 200 tisuća eura, od čega EU financira 75,47%. Opći cilj projekta fokusiran je na jačanje sektora obrazovanja odraslih sa ciljem povećanja konkurentnosti obrazovanja odraslih na tržištu rada kroz obrazovni program web programiranja. Projektom se nastoji povezati lokalne dionike na području Koprivničko-križevačke, Vukovarsko-srijemske i Brodsko-posavske županije. Ovom prigodom dodijeljeni su certifikati trenerima web programiranja, čiji posao nije nimalo lak. Krajem veljače završila je rigorozna edukacija, nakon čega je uslijedila priprema sa polaznicima, kojih je u Vinkovcima bilo oko 120. Mi smo sve te ljude istestirali, vidjeli kako oni dišu i metodom rigoroznog testiranja došli smo do brojke od 15 ljudi kojih smo uzeli na edukaciju. Znači to je 1 od 10, malte ne, jel? I evo, mi smo sad njima počeli držati edukaciju. Edukacija je podijeljena na par nekakvih cjelina, osnove web dizajna, web programiranje, baze podataka i na kraju CMS, znači content management sistem, izrada web stranica u Joomla. Nositelj ovog projekta je Pučko otvoreno učilište Vinkovci, a tu su i jaki partneri iz sve tri uključene županije. Ostalo je još dosta posla, napori su usmjereni ka programu koji može davati rezultate kakve polaznici očekuju. Učilište i onaj koji provodi obrazovanje zapravo preuzima po prvi puta odgovornost za zapošljavanje i rezultat obrazovanja na jedan aktivan način kroz suradnju sa gospodarstvom i sa tržištem rada, odnosno dionicima poput Zavoda za zapošljavanje, Gospodarske komore i svima koji mogu pomoći. Dakle, osim što radimo samo obrazovanje, brinemo se o kvaliteti i predavača i programa, pazimo na to da ljudi koji ulaze unutra imaju dobre predispozicije da mogu sladati program i da zatim imamo dobre šanse da ih zaposlimo. Veleučilište u Slavonskom Brodu jedan je od partnera, a kako se ušlo u drugu polovicu projekta, novi je cilj prikupljanje 15 poduzetnika. Glavni uvjet da nažalost nemaju duga nikako za njih 6 mjeseci i da imaju do 10 zaposlenih. Također uvjet je da imaju ili nemaju stranicu ili imaju nekakvu zastarjelu stranicu koju treba određena dorada. Ja sam radio jedno istraživanje prošle godine gdje sam razmatrao koliko uopće poduzetnika u Hrvatskoj ima uopće nekako, recimo nekako IT infrastrukturu. I došlo je tu do nekakvih poražavajućih rezultata gdje je bilo da manje od 50% uopće postoji nekako računalo. Naravno, to se sve promijenilo fiskalizacijom. Fiskalizacija je dosta toga pomogla i samima nama. No ipak se očekuje kako bi se moglo prijaviti dosta zainteresiranih. Jedni od njih mogli bi biti i razni ugostitelji koji još uvijek nemaju razvijene vlastite stranice, bez kojih u vrlo bliskoj budućnosti jednostavno neće moći normalno poslovati.